Današnja jedinstvena otočna matična škola, ona u gradu Krku, sa svojih 7 područnih škola i 1300 učenika, najveća je u čitavoj županiji, ali preglomazna i kao takva daleko iznad dopuštenih obrazovnih standarda. Stoga je bilo logično osnovati još barem jednu matičnu školu za koju postoje svi potrebni uvjeti, naglasio je ministar obrazovanja za posjeta Omišlju i tamošnjoj osnovnoj školi, što će od iduće školske godine, najprije pozitivnim mišljenjem resornog ministarstva, a potom i odlukom županijske skupštine, postati matična. To je daleko iznad standarda. U međuvremenu su se stvorili uvjeti za nove matične škole i krenut ćemo od ove u Omišlju. Mislim da će sljedeća na redu biti matična škola u Malinskoj. Međutim, polako, mi smo malo ograničeni s proračunom, trudimo se koliko možemo, dajemo koliko možemo. Pa ga stoga posebno vesele neke specifičnosti Omišlja što ih je danas čuo. Izdvajanje od 4, odnosno 10% općinskog proračuna za obrazovanje, odnosno predškolski odgoj. Stipendiranje izvanrednih i studenata na poslijediplomskim studijima. Podatak da ovdje živi razmjerno najveći broj više i visoko obrazovanog stanovništva na otoku. Činjenica da upravo u Omišlju postoji jedino krčko-romsko naselje, ali i da je Omišalj rijedak primjer lokalne zajednice s demografskim prirastom. Sve su to bili argumenti da od iduće sezone matična škola stoluje upravo tu. Danas je povijesni dan, odnosno ne danas, nego neki dan na Primorsko-goranskoj županiji, odnosno na skupštini Primorsko-goranske županije bio je povijesni dan za ovu školu, za ovu općinu. Samom činjenicom da spadamo među ovako obrazovane škole, odnosno općine, među ovako visoko natalitetne općine, veseli i podrška ministarstva i Primorsko-goranske županije da su to prepoznali i evo dobivamo novu školu. Općina je bila uporna u inzistiranju na dobivanju matične škole, županija vrlo efikasna, ministarstvo razumno i rezultat nije mogao izostati, a čekanje se isplatilo. Zaključila je Ahmetović, a Primorsko-goranski župan dodao kako inicijativa mijenjanja mreže osnovnog školstva na otoku Krku postojala i ranije. Jednostavno za kvalitetu rada bolje je da bude više samostalnih jedinica, odnosno samostalnih škola. I evo, što je ministar rekao, ja mu zahvaljujem da počinjemo sa ovom školom koja je zajedno škola Dobrinj i Omišalj. Jer tu je tradicija tako bila kad su nastale škole, prva nastala Krška u Krku pa ova u Omišlju. Recimo je da je uoči posjeta školi općinska načelnica Primorsko-goranskog župana provela izdanjem novog dječjeg vrtića u Omišlju, čije otvorenje tek slijedi, najvjerojatnije tijekom predstojeće jeseni. Njegovim otvorenjem bit će, barem onom infrastrukturnom dijelu, zaokružena cjelovita slika skrbi o najmlađim stanovnicima Omišlja.